prvom razredu treba osobito pažnju obratiti na izbor pjesama, pa što biste savjetovali vjeroučiteljima na što da obrate pažnju kada izabiru pjesmu koju će pjevati na vjeronauku? Naravno, ne vezano za sadržaj, već za druge glazbene sastavnice. Ja bih rekla ovako, prije svega nemojte odabirati pjesmu koju vi volite. Jer ono koje mi volimo da je obično zahtjevna i tehnički i to djeca ne mogu jednostavno realizirati. Ono što krenite u svakom slučaju sa brojalicama. Izmislite brojalicu. Znači napišite par riječi, posvetite naravno da bude tekst vezan uz vjeronauk, da bude vezan uz Boga. Ali pojednostavite i krenite sa brojalicama. Da djeca jednostavno prvo uhvate osnovu metrike. Nakon toga dodajte mu samo 2-3 toma. I pomalo, ja sam sigurna do kraja školske godine u prvom razredu da će djeca moći sasvim lijepo pristojno intonirati jedan opseg, sad ću ja reći ovoga stručno kvinte, to je sekste, ili ako hoćemo ono što je možda ljudima poznato kao nekakav do mi so ili la, ali ne više od toga. Znači to je opseg koji treba učvrstiti, koji treba biti siguran, od kojeg možemo kasnije krenuti potpuno ovoga lako dalje. Na ovom primjeru danas što smo imali u osnovnoj školi, vrlo je jasno bilo da smo mi prvi dio pjesme Cvijeće za Mariju odradili relativno brzo i lako, jer je upravo taj opseg tonova koji je njima poznat, koji je u uhu i koji je na neki način s kojim živimo svakodnevno, počeši od zvuka zvona, so mi, koji se vrlo često čuje i koji jednostavno je s nama, do onog drugog dijela gdje je krenulo s jednim vrlo nezgodnim tonom, znači tonom ti ili tim sedmim tonom u ljestvici, koji je inače težak za zabi, još početak nekakvog melodijskog dijela i naravno je tu bilo problema. Ja zbog toga nisam inzistirala na čistoći tog dijela jer apsolutno to je sad u ovom periodu gotovo vrlo teško i puno starijima i odraslijima, a kamoli ne njima.